Vučić osniva novi pokret, ljudi, jeste vidjeli? Vidjela sam. Vidjeli smo. A mislite da će ljudi stvarno da progutaju tu priču da je ovo sad nešto što nema veze sa SNS-om i sa tim aferama? A jel mislite da to ima veze sa Kosovom? Opet da vratimo na Kosovo. Znači, ova stranka će da prizna Kosovo, SNS, fuj. Mi nemamo ništa ovi s tim. Ovi izdajnici. Ovi izdajnici iz SNS-a izdali Kosovo, a mi ih iz ovog pokreta posmatramo i vičemo... Sram vas bilo. Bože, ko vam ovo radio?